uvaženi načelniče općine Novi Grad, predsjedavajuća općinskog vijeća, vijećnici, ratni komandanti, porodice šehida, ratni vojni invalidi, dragi moji saborci, draga mladost Bosne i Hercegovine, prijatelji, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ovo je naš dan, dan u kojem imamo pravo da se radujemo, jer je ovo dan u kojem je rođena najslavnija, najčasnija, najhrabrija i najodvažnija armija u posljednjih 400 godina ovdje na krvavom Balkanu. Zbog toga svima vama od srca čestitam Dan armije Republike Bosne i Hercegovine. Draga moja djeco, dragi učenici, hoću da vas podsjetim na riječi rahmetli predsjednika Izetbegovića, koji je naš vrhovni komandant i mi to stalno s ponosom ističemo, da vaša borba za našu domovinu Bosnu i Hercegovinu je kroz vaše obrazovanje i vaš odgoj. Trudite se da budete najbolji u svemu, da budete najbolji učenici, sutra studenti, i da odgovorne dužnosti koje vam budu povjerene izvršavate najsavjesnije. I da znate da je rahmetli predsjednik Izetbegović kazao, ako želimo da sačuvamo cjelovitu nedjeljivu Bosnu i Hercegovinu, da svako naše dijete, svi vi morate vrijediti za troje. Pogotovo vi koji ćete biti na odgovornim funkcijama, gdje se te funkcije dijeli po nacionalnom ključu. Jer Bošnjak koji se bude nalazio na odgovornoj funkciji mora obavljati ono što mu je zadatak i mora obavljati posao one dvojice koji još uvijek govore da ovu domovinu ne osjećaju u svojom domovinu. Još jednom, neka vam je sretan Dan armije Republike Bosne i Hercegovine.